dugogodišnji glavni trener golmana i povremeno pomoćni trener prvog tima Bayerna Toni Tapalović i njemački rekordni prvak Bayern u ponedjeljak su javno obznanili prestanak saradnje. Tapalović je inače Hrvat, ali rođen u Gelsenkirchenu i veliki prijatelj Bayernovog vratara Manuela Neuera, sa kojim je i došao u biti u zajedničkom transferu u Bayern iz Schalkea 2011. godine. Jedno je vrijeme Toni bio čak i kao pomoćni trener prvog tima i govorilo se kako osim trenerskih vještina za golmane posjeduje i vještine skautinga te taktičkog analitičara. Inače, sve ove godine u Bayernu imao je uvijek odličnu saradnju sa svima i sada je ova vijest poprilično šokirala javnost. No ipak, u posljednje vrijeme, odnosi nisu bili idealni u bavarskom gigantu jer, kako govore veze iz kluba, došlo je do neslaganja s Julianom Nagelsmannom. Navodno, Nagelsmann je kao glavni Bayernov trener imao drugačiju viziju i dodatne prijedloge i zahtjeve za trenera golmana. To nije baš najbolje sjelo Toniju Tapaloviću i mjesecima su zahladnjeli odnosi među njima dvojicom. A sportski direktor Hasan Salihamidžić je pokušavao u više navrata izmiriti zaračene strane, ali bezuspješno. Na koncu je sve to dovelo do naprasnog otpuštanja Tapalovića iz Bayerna. Sada smo doznali i da je Nagelsmann od početka htio dovesti svog trenera vratara Frederika Goslinga i pri dolasku u Bayern odmah otpustiti Tapalovića, no Toni se držao sve do sada kada su neke stvari kulminirale. Neslaganje s Nagelsmannom oko nekih poboljšanja i noviteta u treningu za golmane, zatim prisnost s Neuerom i odavanje internih trenerskih razgovora Neueru koje je on prosljeđivao dalje, a neke su stvari nažalost na taj način došle i do novinara. Također zamjeri se Tapaloviću da je pazio posebno na Neuera i Svena Ulreicha dok je ostale vratare zapostavljao. A Bayernovom vrataru Nibelu koji je na posudi u Monaku nije se niti jednom javio da ga upita o razvoju, treninzima ili slično. Doduše nije niti Nagelsmann. Očito je komunikacija itekako zaštekala. Dužnost je bila obojici da prate razvoj talentiranog vratara. Tapalović je na koncu objavio na Instagramu da se zahvaljuje za sve ove uspješne godine u Bayernu i da je radio sa velikim trenerima i nadasve ljudima. Na fotografijama su Jupp Heynckes, Pep Guardiola, Hansi Flick, Carlo Ancelotti, ali ne i Nagelsmann. I to nam govori dovoljno. Naravno, treba sačekati da se strasti smire i da dobijemo iscrpnije informacije za potpunu sliku. Do tada ostaje svakako žal za prekidom dugogodišnje uspješne saradnje u Bayernu.